Hvala poštovani potpredsjedniče, uvažena ministrice. Mislim da ćemo imati danas dobru raspravu, sve u smjeru kako bismo poboljšali cjelokupni sustav. Vjerujem kako bismo možda dali neke konkretne i kvalitetne prijedloge. Međutim, kao što je bilo i za očekivati, nešto manje smo zapravo govorili o ovom izvještaju koji je bio do 30. lipnja 2021. koji, vjerojatno smo i manje govorili o njemu zato što nije baš bilo nešto kvalitetno isplaćeno i puno isplaćeno sredstava, odnosno po izvještaju tek 57,16% u tom periodu do 30. lipnja 2021. godine. I to definitivno po izvještaju kojeg smo imali prilike pročitati ne možemo biti zadovoljni, nije dobro. Operativni program konkurentnosti kohezije u tom periodu imali smo samo 51,41% isplaćenih sredstava. Operativni program učinkoviti ljudski potencijali nekih 60-ak. U programu ruralnog razvoja imamo puno manje, recimo, ugovorenih sredstava, tek 99%, što je zanimljivo. Ovdje smo u prva dva, što sam spomenuo, imali 129 i 114%, a ovdje, znači, ruralni razvoj 99% ugovorenih sredstava, a 75% smo imali isplaćenih, dok recimo u operativnom programu za pomorstvo i ribarstvo smo u navedenom periodu povukli samo 42,90% sredstava, što je zaista jako, jako loše kada govorimo direktno o izvještaju o kojem danas raspravljamo. Zanimljivo je čitati i naučene lekcije, međutim, nažalost, imamo priliku vidjeti danas kao da nismo naučili ništa. Naime, u novoj financijskoj omotnici imamo, nažalost, neke određene poništene natječaje, poput onog što sam spomenuo i kad sam tražio pauzu, za novo osnovana poduzeća do 5 godina starosti na koji su se poduzetnici trebali prijaviti do 1. lipnja ove godine, a natječaj je otkazan samo 2 dana prije početka prijave. Mislim da tu isto tako treba uzeti u obzir da su i ti poduzetnici, početnici na neki način, odnosno novo osnovane firme, najvjerojatnije i uzeli neke konzultante koji će im napisati prijavu za taj EU projekt, da su i potrošena potencijalno i neka određena sredstva, a definitivno oni koji su pisali odnosno prijavu za taj natječaj su definitivno potrošili svoje dragocjeno vrijeme i sad moraju čekati kako bi natječaj se opet raspisao i kako bi se oni na taj natječaj prijavili, i to je problem. A problem je tim više kad znamo da to nije naša prva omotnica, znači druga je, i mislim da smo se tu definitivno trebali kvalitetnije pripremiti. Na natječaj vrijedan 380 milijuna kuna komercijalizacije i inovacija prijavilo se 354 subjekata u prvoj sekundi i ono što sam i postavio pitanje, a to je da određeni poduzetnici upozoravaju da su upute poduzetnicima po kojima su bili pripremali taj proces prijave, bili korigirani nakon početka prijave, i to ako se utvrdi da je to tome zaista tako, to će zaista biti jedan ozbiljan skandal. Također smo i u prošloj financijskoj omotnici imali najbrži prst način prijave na projekte. Tada smo isto znali da to nije dobro, također smo na to ukazivali. Ono što mi je drago da danas ste izjavili da će do toga, da će doći do određenih promjena, međutim nije mi jasno zašto smo čekali da počnu ponovno prijave da bismo opet imali određene poteškoće i sad ćemo to morati korigirati. Ono što je isto tako zanimljivo, pitanje je da li ćemo imati, i mislim da je dobro da idemo u smjeru evaluacije projekata, da odabiremo one koji su najbolji projekti, koji će definitivno dati najviše u razvoj hrvatskog gospodarstva i koji će definitivno omogućiti najveći broj zapošljavanja, pa ćemo, vjerujem, nadam se, i tim putem omogućiti našim sugrađanima koji su otišli van da se vrate. Međutim, pitanje je da li imamo dovoljno kapaciteta za evaluaciju svih tih projekata, jer ste i sami malo prije spomenuli da nam fali 800 ljudi. To je... A opet je nejasno zašto smo sad svjesni da nam fali 800 ljudi, a imali smo prošlu financijsku omotnicu gdje smo također imali taj isti problem. I slažem se s vama, to sam i u prošlotjednoj raspravi bio spomenuo u slobodnom govoru, da imamo problem kako platiti ljude koji rade u državnoj upravi ili lokalnoj samoupravi, jer imaju premale plaće,
nauče raditi svoj posao, odnosno posao vezane za EU fondove i naprosto odu ča, osnuju svoju firmu ili se zaposle kod privatnike i rade privatno i imaju puno veću mogućnost zarade, samim time i kvalitetnije i boljeg života, a sustav trpi i sustav će trpjeti i vidjet ćemo kako će se to odraziti na mogućnost, odnosno na povlačenje sredstava. Također, isto tako je činjenica da još uvijek nemamo operativne programe, a u ovom razdoblju ih je čak tri, konkurentnost i kohezija, učinkoviti ljudski potencijali, integrirani teritorijalni programi, kako bez njih natječaja neće biti, znači još uvijek ih niti nema, a samim time neće biti ni financirani projekti i to poprilično obeshrabruje jer je već prošlo godinu i pol dana od kad se financijska omotnica počela koristiti. Fond za oporavak i otpornost, tu smo čuli neke pohvale, međutim treba reći ono što je činjenica, vi me ispravite ako sam u krivu, mi imamo tu na raspolaganju 6,3 milijardi eura, a raspisano je samo 9 natječaja, a tih 9 natječaja su teški 600 milijuna eura, znači samo 9%. Također, ono što je bitno za reći, da sva sredstva se moraju ugovoriti u sljedeće 2 godine, a projekti realizirati do kraja 2026. godine. I ono što ću reći za kraj je da smo isto tako tražili produljenje roka od godinu dana do lipnja 2023. kako bi se iskoristila sva sredstva iz Fonda solidarnosti. I to je gotovo pa presedan i Europska komisija nam je u tom zahtjevu izašla u susret, međutim mi smo do sada iskoristili samo 4% od 750 milijuna eura koje imamo, ne. Sramotno mali iznos i ovim tempom nam ozbiljno prijeti fijasko. Za kraj ću samo reći da vidjet ćemo kako ćemo, koja će biti završna brojka, koliko smo ugovorili, odnosno povukli sredstva iz financijske omotnice 13-21. Međutim, ono što već sad možemo vidjeti, da se nismo dovoljno kvalitetno spremili, da imamo ozbiljno velike novce na raspolaganju, koje smo dobili zato što smo imali i ozbiljno veliki problem za vrijeme COVID krize i to je Europska unija primijetila, dala nam je mogućnost da povučemo tih 24 milijarde eura kako bismo stvorili otpornije i snažnije gospodarstvo. Međutim, činjenica je da ovim tempom i na ovaj način i na ovo što smo danas sve skupa čuli, a to je da imamo ozbiljne probleme, da ih nismo promijenili, da ćemo ih opet mijenjati u hodu i sve to skupa će stvoriti probleme koje smo imali i prije, a to smo mogli vidjeti već u ovih godinu i pol dana.